Dobar dan, ja sam Zoran i danas bih vam htio ispričati priču kako je Krist došao u moj život. Odrastao sam u rimokatoličkom odgoju i mada je moj otac bio pravoslavne vjere, tako da sam i ja onda pripadao tom nominalnom kršćanstvu. I odlazio sam na te crkvene mise i obrede vršio, mada tu nisam nailazio na puninu radosti i nisam primao životnu radost, niti sam bio ispunjen ni zadovoljan sa svim tim. Tako sam živio 37 godina, nakupljao sva ta nezadovoljstva, činio razne grijehe i nakon nekog vremena mi je došao trenutak da ukončam to sve, jer sam i pored svih tih nezadovoljstva postao agresivan i razmišljao sam o tome da ako počinem to samoubojstvo, da sam onda barem riješio ove druge ljude oko sebe, da će biti mirni i osloboditi ih toga pritiska. I u trenutku pokušaja ubojstva čuo sam jedan unutarnji glas koji mi je rekao da nije još moje vrijeme. I ja sam to poslušao jer je taj unutarnji glas bio jako autoritativan i ja sam znao da je istinit. I naravno završio sam u bolnici, bio hospitaliziran 18 dana, vratio se doma i onda sam bio još uvijek sam duhovno gladan, i tražio smisao života i u knjižnici sam naišao na jednu knjigu koju je napisao jedan kršćanski autor i u njoj je autor naglašavao poziv Krista u svoj život. Da se oprosti svima oko sebe i da se čovjek pokaje, da se svoje grijehe. I kroz čitanje te knjige ja sam bio dovoljno nadahnut da poslije toga pozovem Krista, što sam i učinio u svojoj sobi. I tada kada sam pozvao Isusa u svoje srce i svoj život i pokajao se za svoje grijehe, prostio svima što su mi što učinili, bio sam preplavljen Božjom ljubavi preko cijelog tijela, ja sam osjetio njegovu ljubav, znači bilo je jedno unutarnje zadovoljstvo u meni i osjetio sam slobodu koju nikad u životu nisam osjetio. Izgledalo mi je fizički kao da je neko s mene skinuo vreću cimenta sa ramena, jer je to bio taj pritisak od grijeha koji sam počinio. I osjetio sam to jedno olakšanje i poslije toga sam nastavio čitati te sve knjige duhovne, ali sam zaboravio na jednu najbitniju knjigu koju sam trebao pročitati još prije, a to je Biblija. I nisam bio duhovno potkovan što se tiče biblijskih stihova, nisam znao neke stvari, kao na primjer da se čudesa ne događaju, da se čudesa događaju i ako nisu došla od Boga. Znači da nije, mislio sam da se čudesa ako se događaju da je to samo s Božje strane. Tako sam onda naletio na te alternativne tehnike meditativne, od kojih je bila jedna transcendentalna meditacija i druga je bila učenje Bruna Greninga. I u čijoj zajednici sam završio poslije toga i bio sam nakon nekog vremena voditelj. Tu sam proveo skoro 2 godine dana. I u jednom trenu mi se pojavila, u moj život je došla moja supruga današnja i tako smo u razgovoru došli do zaključka da bi bilo dobro da pođemo malo do Međugorja i tako smo išli nekoliko puta u Međugorje. I bilo je tu i u Međugorju i kroz te zajednice meditativne tehnike, lijepih trenutaka i radosnih i postignuća i ovakvih onakvih, jer te sve tehnike i svi ti obredi daju jedan takozvani blagoslov na zemlji, a uzimaju vječni život s Kristom, što sam ja tek kasnije doznao. I onda sam odlučio da pođem na jedan izlet sa zajednicom Bruna Greninga do Splita i u putu smo sjeli na jedno odmorište i u parku sam naišao na jedan letak na kojem je pisalo riječ života. I pročitao sam taj letak jer bio je nadahnut, jako lijepo. Poslije toga sam došao kući i po par dana šetajući gradom prošao sam kroz jednu ulicu i u ulici sam naišao na natpis
gdje je pisao prostor kršćanskog centra Riječ života. I opet onaj unutarnji glas je stigao u mene i rekao da on ima nešto za mene tu. Imam nešto za tebe ovdje. I ja sam to poslušao, jedva sam čekao kad ću doći na taj sastanak, vidio sam kad je sastanak, tad je to bilo četvrtkom i nedeljom. I normalno došao sam doma i porazgovarao sa sadašnjom suprugom i ona mi je rekla da mi treba nešto reći, da je ona bila na jednom sastanku, ja sam pitao na kojemu, a ona je rekla na sastanku kršćanskog centra Riječ života. Što je tada onda, nesumnjivo reklo da je tu umješan prst Božji, da nas je oboje privukao na različite metode, načine, u isti prostor, na isto mjesto. I oba dvoje smo bili radosni i eto, ja sam pošao na sljedeću službu, ona je radila tako da nije mogla odmah ići sa mnom. I na toj službi sam na dobrodošlici doživio tako nešto, jedan izljev radosnih ljudi i iskrenih osmijeha. Vidjelo se da ti ljudi nisu licemjerni, da nešto onako rade, da bi ja bio sretan i zadovoljan, a onda činio nešto po svome. Nego su bili baš prirodni i vidjelo se da iz njih zrači Gospodin. I poslije toga, poslije službe koja je bila, onda sam porazgovarao sa pastorom i on mi je pitao gdje se nalazim, što radim, ja sam ispričao ovaj svoj duhovni put i on me je presvjedočio sa biblijskim stihovima da te tehnike jednostavno nisu u Božjem redu, niti da je to grijeh, jer da je Isus jedini put, istina i život. Da ne postoji alternativni putovi, drugi pravci. I ja sam tada bio presvjedočen jako i znao sam da je to istina. I nemir koji sam imao svo vrijeme, jer nisam na spomen kada mi se spominjao vječni život, jednostavno se vratio u mene još pojačao, kada sam razmišljao da je moja utjeha o nekoj reinkarnaciji i tako to. Znao sam da je taj nemir uzrokovan baš zbog toga što nemam to više sigurnost spasenja. Taj grijeh koji sam počinio zato što sam pošao u te alternativne pravce je činio nemir u meni. I poslije odmah sam se odlučio pokajati za sve te grijehe i odbaciti sve te tehnike od sebe. Pošao sam u tu zajednicu gdje sam bio voditelj, svjedočio sam svima i rekao sam da je to idolopoklonstvo, mrtvom čovjeku se klanjati i zvati njegovo ime Boga i sve to raditi, da to Bogu nije ugodno. I tako. I poslije toga sam nastavio dolaziti na zajednice, na sastanke i danas sam još tu i ja imam mir u svom srcu, imam sigurnost spasenja, da sada bilo što da mi se dogodi, ja znam gdje idem, da idem mome spasitelju. Ta sigurnost spasenja je ponovo u meni, više nema onega nemira koji me je stalno poganjao dok sam bio u tim zajednicama, sada sam u potpunosti miran. Imam odnos živi sa Gospodinom svakodnevni, potpuno sam ispunjen radošću njegovog duha. I sada isto tako vama želim da isto tako pozovete Isusa u svoj život i siguran sam da će se sve promijeniti, da više neće biti ništa isto i on će pokazati svoju vjernost. Eto, to je bila moja svjedočanstva.